To nije bila tema 256. sjednice GSV-a. Vjerujem da pričate svaki dan. Kao i ostatak Hrvatske. Pa tko je čućete sve na vrijeme. Čućete sve na vrijeme. Dakle, nije ni vrijeme ni mjesto da danas ja, nakon svih zaključaka koji smo imali sa socijalnim partnerima, utvrđujem koja odgovor. Zašto se tako dugo traži krivac? Ima li još koje pitanje vezano za teme gospodarsko-socijalnog vijeća? Sve ovo moram vas pitati jer niti premijer, niti vaš kolega Malenica nisu se htjeli spustiti dolu. Evo, ja sam se spustio, to je tema o kojoj će sasvim sigurno još akteri progovarati kad bude donesen nekakav zaključak i ukoliko se uopće utvrdi konkretno nečija odgovornost, sasvim sigurno će svi nadležni reagirati postupno.